Bez promjena izbornog zakonodavstva neće biti ni izbora naredne godine, a da bi one bile što kvalitetnije, u organizaciji Parlamentarne skupštine i OSCE-a u Sarajevu je održano stručno savjetovanje o stanju izbornog zakonodavstva Bosne i Hercegovine. Cilj je da to bude osnovna izmjena koja će predložiti radna grupa čije je formiranje juče pokrenuo predstavnički dom Bosne i Hercegovine. Hoće li naredne godine biti izbora, hoće li oni biti priznati i kako će izgledati glasački listići, ovisi od izmjena našeg izbornog zakonodavstva. O svemu tome razgovarali su stručnjaci ove oblasti i svoj će stav dostaviti radnoj grupi parlamenta, vijeća ministara i CIK-a, zaduženo je za izmjenu izbornog zakona. Opće poznati prioriteti su presuda Sejdić i Finci i izbori u gradu Mostaru, ali ipak najhitnija izmjena naziva izbornih jedinica u RS-u. Ipak zastupnički dom ih je nedavno odbio u hitnoj proceduri. To je pitanje koje bez koga se ne mogu organizovati izbori i zbog toga će ono sigurno biti razmatrano. Značajno pitanje je i raspodjela mandata, te kako postojeći izborni prag od 3% utječe na političke stranke.